Postoji jedan vrlo stari popularan recept koji koristi jaje kao osnovu maske za njegu kose. Vrlo je poznata po svojim hranjivim, hidratantnim i jačajućim svojstvima. Koristit ćemo cijelo jaje. Ili samo žumanjak ako imaš jako suhu kosu. Ili samo bjelanjak ako imaš jako masnu kosu. Dobro umutimo, može ručno ili mikserom, dok ne postane kremasto i svjetlije žute boje. Jahe je bogato proteinima koji jačaju kosu i sprečavaju njezino pucanje. Sadrži vitamine A, D i E koji njeguju vlasište i potiču rast kose. Žumanjak je izvrstan izvor biotina. To je vitamin koji pomaže u sprečavanju ispadanja kose. Lecitin prisutan u jajetu pomaže hidratizirati i omekšati kosu. Sada ćemo dodati 1 žlicu organskog meda. Med djeluje kao prirodni regenerator, ostavljajući kosu mekom, svilenkastom i lakom za oblikovanje. Pomoći će u raščešljavanju kose i smanjenju statičkog elektriciteta. Posebno je korisna za suhu, oštećenu ili kosu sklonu frizu. Također ima antibakterijska i antifungalna svojstva koja mogu pomoći u čišćenju vlasišta i održavanju njegovog zdravlja. Također ćemo koristiti 1 žličicu kokosovog ulja. Možemo ga otopiti kako bi postalo tekuće. Kokosovo ulje ima molekularnu strukturu koja mu omogućuje da prodre duboko u vlas kose i nahrani je iznutra. Također je izvrstan ovlaživač koji pomaže zadržati vlagu u kosi, spriječavajući suhoću i friz. Također će dati sjaj i mekoću. Dobro umutimo i sjedinjavamo sve sastojke. Jako bih voljela znati iz koje mi zemlje pišete i koji vam je bio najdraži moj video. Pozivamo vas da se pretplatite na kanal i ostavite komentar s temom koja vas najviše zanima da podijelim u sljedećem videu. Ako nemate kokosovo ulje ili ga ne želite koristiti, možete koristiti maslinovo ulje. Ono će imati hidratantna svojstva, dati sjaj i mekoću. Zatim ga prebacimo u posudu radi praktičnosti. Masku možemo naneti kistom ili jednostavno radi praktičnosti rukama. Potpuno prekrivamo kosu i zatim je malo umasiramo. Ostavimo da djeluje 20 do 30 minuta i peremo kao i obično. Preporučuje se ovaj tretman raditi 1 do 2 puta tjedno. Nakon što prođe to vrijeme i operemo kosu, počešljat ćemo se. Urediti kosu kao i obično i odmah ćemo osjetiti mekoću i punoću koju je naša kosa dobila. Jedina stvar na koju trebamo paziti je da ispiramo kosu mlakom ili hladnom vodom, nikada vrućom jer bi se jaje moglo skuhati. Kao što vidite, vrlo je lako napraviti ovu masku, nanijeti je i odmah vidjeti rezultate.